Laura, ti se smotiti sam oko ruža, oko pavas. Vrt vam je isto kao i dom o kojem vodite računa, treba ga uvijek obnavljati i biljke imaju svoju starost, dosta njih propada, treba ih zamijeniti novim, a do novih biljaka dolazimo tako da u našem stakleniku vršimo sadnju, odnosno ožiljavanje reznicama ili sjemenom i na taj način popunjavamo dijelove koji nam stradaju. A od rogača se radi rogačuša, to je ovaj kao liker, žižule isto. Lavande se isto ovaj stavljaju u kesice i onda se stave, to je za u ormar staviti. Pa ono, lipo je raditi u nečemu gdje je lijepo, ono, i još bolje kad je ekipa ovdje. Sutra kad ti naši učenici budu na nekim položajima, kad budu financijski moćni i tako dalje, da će se vjerojatno svom okolišu pokloniti pažnju. Možete se penjati, samo nemoj pašti.